Znate li vi šta mi slavimo za Božić? Čiji je to rođendan? Isusa. Djeca dobro znaju što treba slaviti. Njihov osmijeh i vedrina nešto su posebno. I mi stariji možemo se ponekad ugledati u naše najmlađe. Skoliko veselja i osmijeha dočekuju Božić. Njihove tete su sretne što imaju priliku doći na ovako lijepi događaj. Ovdje smo došli zajedno sa drugim vrtićima, doveli svoju djecu na jedan predivan događaj pred sami Božić, da se svi zajedno družimo, upoznamo i da se veselimo zajedno sa djedom Božićnjakom. To je djeci uvijek bilo drago, svim naraštajima koji su prošli i koji dolaze. Jeli? Uvijek je taj događaj Božića, nove godine, bio djeci nešto čemu se jako vesele i što željno čekaju. U okviru adventa u knjižnici upriličena je nekolicina adventskih programa s kojima nas je upoznao voditelj knjižnice. Početkom adventa upriličili i predstavljanje knjige Emila Raspudića Časna sestra Dominika. Potom smo u suradnji s gradskom knjižnicom Široki Brijeg upriličili i izložbu slika ljubuškog slikara Zdravka Rogića i evo danas dakle druženje polaznika dječjih vrtića, dok pak u predstojeći tjedan predstoji i kreativna radionica božićnih ukrasa i ukrašavanje božićnog drvca u prostorijama knjižnice Ljubuški od strane djece s teškoćama u razvoju. Djed Božićnjak darovao je svu djecu. Njihove tete su primile poklone koje će im proslijediti kada stignu u svoje vrtiće. A za kraj imao poruku za djecu, ali i nas odrasle. Ohoho! Radost Božića neka vlada u svim srcima ovoga grada. Ohoho! Ljubav dijelite, srce otvorite, Isusa primite. Sretan Božić svima! Pridružujemo se željama i čestitkama našeg djeda Božićnjaka, a prilog završavamo uz božićne pjesme u izvedbi naših mališana.